Što je celibat? Celibat je riječ ili izraz kojim označavamo život koji namjerno nije vezan brakom. Doslovno se radi o samačkom životu. Pritom, naravno, nije svaka osoba koja je sama automatski u celibatu, već samo one osobe koje bi mogle biti u braku, ali namjerno odlučuju i obećaju da neće ući u brak nikada. To što se Ivan Pažanin još nije oženio, ne znači da je u celibatu. Tko mora u celibat? U celibatu moraju biti redovnici i redovnice, jer ih na to obvezuju zavjeti koje nužno moraju prihvatiti da bi postali redovnici i redovnice. Osim njih, u latinskoj crkvi na celibat su obvezani prezbiteri i biskupi. U istočnoj katoličkoj crkvi na celibat su obvezani samo biskupi, a tek u određenim okolnostima i prezbiteri. Ovdje možemo ubrojiti i posvećene djevice. Radi se o ženama koje ne pripadaju nikakvoj redovničkoj zajednici, već žive i djeluju u svijetu kao i ostali laici, samo što su odlučili živjeti izvan braka. Konačno, u celibatu moraju biti oni koji ne lajkaju ovaj video, pa sad vi riskirajte. Zašto postoji celibat? Celibat postoji iz jednog jednostavnog razloga. Neki ljudi žele biti što sličniji Kristu, a on nije bio oženjen, niti je imao djece. Osim toga, celibat je poseban način svjedočenja vjere u život nakon smrti, to jest uskrsnuće. U Matejevom evanđelju Isus će eksplicitno povezati one koji nisu u braku sa vjerom u Božje kraljevstvo. A na pitanje što s brakom poslije smrti, kaže da se u Božjem kraljevstvu nećemo niti ženiti, niti udavati. Zašto se svećenici ne smiju ženiti? Istina jest da Isus nije zahtijevao da apostoli budu neoženjeni. Zapravo, na tome nije inzistirala niti crkva. No, kroz stoljeća se pokazalo, posebice u latinskoj crkvi, da postoje određene prednosti za svećenike koji su u celibatu. Onaj tko je u celibatu brine samo o tome što Bog želi, dok onaj koji je u braku mora misliti i na želje svojeg bračnog druga ili pak djece. Ipak, strogo govoreći, celibat se kao svećenička obveza najstrože počeo shvaćati u latinskoj crkvi tek u kasnom srednjem vijeku, ali korijene nalazimo već kod Pavla, a u dokumentima i praksi crkve već od 4. stoljeća. Treba li crkva ukinuti celibat? Ne. Ali zato treba lajkati ovaj video toliko puta koliko ste čuli riječ celibat. Često se čuje da bi u crkvi celibat trebalo ukinuti, što je potpuno promašeno, jer će uvijek biti onih koji žele živjeti celibat, a to žele jer ih Bog na to poziva, što je veliki dar za crkvu. Gdje ćete danas naći većeg svjedoka vjere u uskrsnuće od onoga koji namjerno ne ganja karijeru, ne ženi se i nema djecu? Ipak, valja znati da se obvezatnost celibata može ukinuti. Dakle, ne da više neće biti svećenika koji su u celibatu, već da to neće biti nužno. I ne bi to pritom bio nikakav skandal. Nema sumnje da je celibat dar za pojedinca i crkvu, ali isto tako nema sumnje da je težak. Kako olakšati življenje celibata nadilazi okvire ovog kanala. Ono što ne nadilazi okvire ovog kanala je vaša podrška preko PayPala ili Patreona. Ne možemo dovoljno zahvaliti onima koji nas već podržavaju. Do idućeg puta, pozdrav u Kristu.